Sjećamo prije dva tjedna, gospodin Škore bio, mislim, treći ili četvrti ovoga, nakon anketa. U prvim anketama, ovim izlaznim anketama, uvijek više sudjeluju lijevo-liberalni glasači od onih konzervativnih. Pričekajmo službene rezultate ili bar prvi dio službenih rezultata, onda ćemo vidjeti. Ako rezultati ostanu ovakvi, prvi ćemo odmah čestitati, jel? Ali, kažem, to je jednostavno otprilike ono što sam ja i očekivao od prvih izlaznih anketa. Kažem, vidjet ćemo na kraju kad se zbroje glas. I dalje se nadate, priželjkujete pobjedu? Naravno da se nadamo i priželjkujemo pobjedu, međutim, rezultati će sasvim sigurno biti puno bolji od onoga što su prve izlazne ankete. To je bilo i prije dva tjedna, rezultat je bio puno bolji na kraju. Gospodin Škoro je uvjerljivo ušao u drugi krug. Kažem, kampanja je bila, mnogi mediji su joj okarakterizirali kao prejakom ili neki su čak govorili prljavo. Mislim, mi smo odradili jedan dobar posao i pozicionirali smo se kao jedini antipod. Mi već od pokreta koji je rekao da ne znam.